Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo popričati o kakao i zašto mu cijena toliko raste, a prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom, pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat i pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su FaceGraphs, Seeking Alpha i po novom Ticker Pro. Isto tako podsjećam vas da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Brokers s pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Također zapratite Instagram kojeg sam nedavno pokrenuo, zove se Financije i samo financije, sve zajedno napisano. Tema ovog videa, kao što sam rekao, je kakao. Cijena kakao narasla je poprilično puno, trenutno se nalazimo otprilike na $10,000, nešto malo ispod toga, tu smo negdje, i u biti to predstavlja rast od 138% samo u ovoj godini. Mnogi pričaju o Nvidii, o Bitcoinu i tako dalje, a u pozadini se isto tako događaju razne zanimljive stvari, kao što je recimo ova na primjeru kakao. Evo, otvorio sam sad i graf, pa možete vidjeti, znači cijene kakao otprilike su uvijek bile stabilne, tu negdje oko $2,000 do $3,000, ovisno kako kada. Međutim, tamo negdje od kraja 2022. dogodio se ogroman rast, odnosno početak rasta, a u ovoj godini dogodio se zapravo ogroman rast kada smo sa 4.000 skočili, evo danas na preko 10, u međuvremenu je cijena malo pala, ali uglavnom možete vidjeti da se radi o nevjerojatnom skoku. Razlog takvog rasta cijene leži u više stvari. Prvo, imali smo sušu, zatim požare i onda još i virus koji je potpomogao u biti tome da se još više sreže ponuda. Naravno, uz tu sniženu ponudu istovremeno imamo i dalje jaku potražnju, pogotovo zato što sada dolazi i Uskrs, i upravo zbog toga cijene kakao naravno rastu, što će značiti da će vrlo vjerojatno narasti i cijene čokolada ako već i nisu. Neki proizvođači možda imaju ugovore od prije, možda imaju zalihe od prije, međutim ovaj porast cijene definitivno će se odraziti u konačnici i na cijene koje svi mi skupa plaćamo za čokolade i čokoladne proizvode. Moram napomenuti još jednu vrlo bitnu stvar, kao što kaže i Jeff Kilburg, analitičar koji je dao ovdje izjavu za CNBC. Kakao je dosta špekulativan iz razloga što u biti njime se ne trguje kao što se trguje dionicama nekih poznatih kompanija, nije to toliko popularno. I upravo iz tog razloga kad imate manji volume, a imate veliki pritisak sa strane potražnje, događa se da cijene rastu, evo kao što su upravo i narasle, skoro na 10.000 sa nekih 2-3 koliko je bilo ne tako davno, i upravo iz tog razloga možemo reći da je cijena definitivno prenapuhana, što znači da će u jednom trenutku, i to vrlo skorom trenutku, taj balon puknuti. Unatoč tome, ovaj analitičar kaže da ne vidi još uvijek kraj rasta cijena i smatra da ne bi bilo nikakvo iznenađenje ako cijene narastu još 50% prije nego što to sve skupa završi. Vratit ću se na graf, vidite i sami da je ovo poprilično nenormalno, ali da, ko zna, možda može ovo otići i na $15,000. Naravno, sada dolazi puno tih špekulanata koji se žele obogatiti preko noći, njima je ovo savršena prilika, sada će pokušati moguće još pumpati cijene, ali iskreno prema ovome što vidimo, volum je ovdje bio jak, nakon toga je oslabio, dakle poprilično slab volum u biti gura cijene gore, što znači da u biti ovaj rast nema onakvu snagu kakvu je imao na samom početku rasta. I baš zbog toga nisam siguran da ćemo vidjeti još 50% plusa, ali dobro, ko zna. Ovo je isto tako dosta zanimljiva informacija, u biti vidimo da već 3. godinu zaredom imamo deficit na strani ponude. Događa se uvijek nešto, ili nešto što je vezano uz prirodu, ili nešto što je vezano uz politiku, kao što su recimo ova pravila koja uvodi Europska unija vezano uz proizvodnju i općenito
održivost okoliša i tako dalje. Europska unija je jedan od glavnih uvoznika i upravo iz tog razloga može dosta utjecati i na cijene direktno ili indirektno. Vidimo ovdje da se trenutno i neki drugi igrači uključuju u cijelu tu priču, kao što su Brazil i Ekvador. Oni pokušavaju sada povećati proizvodnju, ali stvar je da pričamo ipak o biljci, a biljka tek nakon nekoliko godina može početi davati plodove. I sad ako me pitate kako se jedan investitor može uključiti u cijelu ovu priču, možda netko misli da bi cijene trebale nastaviti rasti, da nisu dovoljno narasle, možda netko misli da bi cijene trebale pasti jer su prenapuhane i u biti jedino rješenje su futuresi, kao što sam ovdje pokazao, dakle možete kupovati, prodavati, shortati, na taj način se kladiti, doslovno kladiti na rast cijene ili pad cijene. A druga opcija je Invesco DB Agriculture Fund, to je ETF koji ima simbol DBA, tako da to je jedan od načina ulaska u igru. Ja inače razmišljam o kupnji put opcija, to recimo 150, 200 ili čak i 300 dana unaprijed. Vidjet ću još, moram se odlučiti. Iskreno smatram da su ove cijene previsoke, da se balon baš prenapuhao, ali ne isključujem i tu mogućnost da se još više napuše, tako da još ću ipak malo pričekati, neću odmah reagirati, ali moje iskreno razmišljanje je da bi cijene trebale ići dolje. Sjećate se, spomenuo sam na početku videa i Nvidiu, inače kakao je narastao ove godine više nego Nvidia. Uvijek treba imati na umu i da postoje neke druge stvari osim ovih koje su stalno u fokusu javnosti i na drugim stvarima se može zaraditi, evo kao što je jedan banalan primjer upravo i kakao. Pratit ćemo još što će se događati, bila mi je ovo dosta zanimljiva priča, nismo baš navikli na takve stvari, tako da sam odlučio to podijeliti s vama. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram Financije i Samo Financije. I to je bilo sve od mene za danas, nadam se da sam vam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u Discord chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.